Jedna od najtežih prometnih nesreća u Hrvatskoj dogodila se 28. rujna 1983. kod Bilaja, nedaleko od Gospića. Bila je to strašna nesreća, ne samo zbog 25 poginulih te 30 teže i lakše ozlijeđenih, nego i zato što je većinom bila riječ o djeci koja su nastradala na putu prema školi. Dogodila se u uvjetima guste magle i slabe vidljivosti na pružnom prijelazu označenom samo Andrijinim križem. Vlak na relaciji Ogulin-Knin udario je u autobus na relaciji Gospić-Mogorić. Prijašnje nesreće na tom prijelazu, na kojem se vozila uglavnom uopće nisu zaustavljala, nažalost nisu bile dovoljno upozorenje da se postavi i rampa. Iako je pomoć iz Gospića brzo stigla, stradalim učenicima nije bilo pomoći. Najteže ozlijeđeni prevezeni su vojnim helikopterima u Zagreb, dok su ostali zbrinuti u Gospićkoj bolnici. Taj događaj i tada snažno odjeknuo u Lici, a slike neutješnih učenika koji su izgubili prijatelje i danas su jednako potresne. Po broju žrtava, sudar kod Bilaja najveća je mirnodopska cestovna prometna nesreća u hrvatskoj povijesti. Nadmašuje ju jedino željeznička nesreća na Zagrebačkom kolodvoru 1974. u kojoj je poginulo 153 ljudi.